Pozdrav svima! Primijetili smo da se mnogi komentari na naše snimke svode na svatanje cjelokupne štokavske skupine dijalekata, to jest štokavskog nariječa kao tobože isključivo srpskoga jezika. Pri tom ti komentari torlačko narječje Srpskoga jezika uopće ne spominju, očito ga smatrajući pukim dijelom štokavštine i ignorirajući sve zasebnosti Trlačkih u odnosu na štokavske pa i primjerice čakavske govore, odnosno sličnosti između štokavskih i čakavskih govora. Iako na ovu temu, temu srčkog svetanja cijelokupne štokavštine imamo nekoliko uradaka na ovom kanalu, o tom nismo još rekli sve. Ne čudi nas što mnogi pismeni premda neuki Srbi koji prate naš kanal tvrde da je štokavsko narječe izvorno isključivo srpsko. Da je to narječe nastalo upravo zbog prisutnosti Srba na južnoslavenskom ozemlju. To jest da su u početku u razvijenom srednjem vijeku štokavskim govorima gorili isključivo slaveni koji su se nazivali srbima. Dakle, oni slaveni koji su imali srpski identitet. Raširenost ove zablude među običnim srpskim pukom ne čudi nas, jer je riječ o de facto službenoj mitomaniji srpskog jezikoslovlja i nemala dijela srpske historiografije. Tako su primjerice predstavnici svih srbističkih katedri na sveučilištima u Srbiji, Bosni i Hercegovini i Crnoj Gori, kao i predstavnici Instituta za srpski jezik Srpske akademije nauka i umjetnosti, Instituta za kiženost i umjetnost u Beogradu, Odbora za standardizaciju srpskoga jezika, Društva za srpski jezik i kiženost Srbije i Zavoda za unapređenje, obrazovanja i vaspitanje u Beogradu. Jednoglasno 19. lipnja 2022. godine donijeli deklaraciju o granicama srpskog jezika. U toj se deklaraciji među ostalim tvrdi da je konsolidacija Srpskoga državno prostora između 7. i 10. stoljeća u istočnom predijelu negdanje rimske provincije Dalmacije, djelomično i donje Panonije i gornje Mezije stvorila osnovu za pojavu štokaštine, koja je to isključivo srpski govorni jezik proizišao iz praslavenskog jezika. Do sredine 13. stoljeća tvrdi se u deklaraciji, što će, koju srpski lingvisti izjednačavaju sa srpskim jezikom u osnovnim elementima biti jedinstvena. Etničkim pomjeranjima ili ojačanim kontaktima sa susjedima izazvanim širenjem Srbije i Bosne u 13. i 14. stoljeću, zaključuju srpski lingvisti, proširit će se baza što kaštine. U deklaraciji se zatim tvrdi da su rano novovjekovne migracije i raznovrsni etnolingvistički procesi doveli do toga da je značajan dio stanovništva koji zasluži srpskim narodnim jezikom istupio iz srpskoga nacionalnoga korpusa ili je prihvatio štokavski nikada se i ne nalazeći u ovomu korpusu. Osim toga, potpisnici deklaracije zaključili su da se za srpski standardni jezik Vuka Stefanovića karadžića rabi i hrvatsko ime, odnosno da je hrvatski standardni jezik zapravo dio srpskoga jezika. Kako smo na više mjesta na ovaj ili onaj način naglasili, više je problema pone prije logičkih s ovim tezama. Pod broj 1. Problem dokazivanja da se i upravo zbog doseljenja Srba iz Polablja i zbog konsolidacije ravnosrednjovikovne Srbije iz zapadno-južno-slavenskog prajezika diferencirala štokavština, istočna i zapadna. Pod broj 2. Problem dokazivanja da su svi prvobitni govornici štokavskih govora imali srpski identitet. Pod broj 3, problem dokazivanja da se širenjem srednjovikovne Srbije i Bosne širila i štokavština. Pod broj 4, Problem prisutnosti nesrpskih jednonima i etničkih identiteta na proto-štokavskom i kasnijem štokavskom ozemlju. Odnosno problem da je od najranijih vremena dio štokavštine bio zahvaćen i drugim etnogenetskim procesima, pa tako i hrvatskom etnogenezom. Pod broj pet, Problem neprijeporno dokumentirane raširenosti hrvatskog imena za dio štokavštine i štokavaca, stoljećima prije revolucionarne vukove reforme srpske književno-jezične prakse. Pod broj 6, problem nedokazive teorije više stoljetne urote katoličke crkve protiv tobože uvelike rasprostranjena srpskog identiteta među štokavskim katolicima. I pod broj 7, problem da Srbi de facto nisu imali kiženosti na narodnoj štokavštini do 19. stoljeća a Hrvati jesu. Odnosno problem da je standardizacija hrvatskoga jezika na štokavštini počela najmanje dva stoljeća prije nego li su bečki agent Jernej Kopitar i austrijske službe pokrenule Vukov projekt radikalne reforme srskoga književnog jezika na temelju hrvatske štokavske književno-jezične baštine. Svi sedam problema detaljnije ćemo opisati i razložiti. Prvi problem je problem dokazivanja da se i upravo zbog doseljenja Srba iz Polablja i zbog konsolidacije rano srednjovjekovne Srbije i zapadno-južnoslavenskog prajezika diferencirala štokavština, istočna i zapadna. Potpisnici deklaracije o granicama srpskoga jezika ne iznose apsolutno nikakve dokaze kojima bi podoprili svoju teoriju prema koju su za pojevu štokavštine zaslužni upravo prvobitni nositelji srpskoga etnonima i identiteta, koji su se vrlo vjerojatno doselili iz polavlja krajem 8. stoljeća. Mnogi srpski povjesničari poput Sime Čirkovića vrlo uvjerljivo pretpostavljaju da su se nositelji srpskoga etnonima na Balkan pojavili sa sjevera, upravo s područja oko rijeke Labe. Čirković u svojoj sintezi povijesti Srba neizravno i vjerojatno nehotice priznaje da štokavština nije urođena nositeljima srpskog etnonima i identiteta jer se štokavsko narječe, kao i ostalom ni torlačko, nije razvilo iz praslavenskog jezika u prapostojbini Srba gdje još i danas postoji etnonim Srbi, a od kojega je nastao lingonim srpski. Ondje se je zanimljivo namjesto što pita co, kao nekim čakavskim govorima hrvatskoga jezika sličan podatak nalazimo i u jednom srpskom školskom udžbeniku u kojem stoji sljedeće citiramo dolaskom na balkanski pulotok, među južne slavene malobrojni su se srbi mogli utopiti među njih i prihvatiti njihov govor kraj citata kako smo na više mjesta već naveli ovakva pretpostavka u skladu je sa spoznajama jezikoslovne znanosti o razvoju južnoslavenskih idioma odnosno u skladu sa spoznajama povjesničara o rano srednjovjekovnim etničkim zajednicama Naime, lingvisti poput Ranka Matasovića i drugih dokazali su kako je u ranom srednjem vijeku postojao zapadno-južnoslavenski prajezik iz kojega su se razvile slovenske narečne skupine i srednjo-južnoslavenska narječa kajkavsko, čakavsko i štokavsko narije Tolačko narječe srpskoga jezika, piše Matasović, nastalo je na prostoru između istočne i zapadne skupine južnoslavenskih idioma. Suprotno tvrdnji potpisnika šovinističke deklaracije o granicama srpskoga jezika, Hrvatski jezikoslovci poput Dalibora Brozovića, Ranka Matasovića, Ive Lukežić i brojnih drugih pokazuju da je štokavsko narječje od najranijega vremena bilo prilično nejedinstveno, pri čemu su zapadno štokavski dijalekti naginjali kakavskomu i čakavskomu, a istočno štokavski tolačkomu narječju pa tako i zapadnim bugarskim i makedonskim govorima. Time dolazimo do drugoga problema teorije o izvornoj srpskosti cjelokupne štokavštine i svih štokavaca, a to je upravo problem dokazivanja da su svi prvobitni govornici štokavskih govora, istočnih i zapadnih, imali srpski identitet, odnosno nazivali se Srbima baš kao što se pretpostavlja u prikazanom odjeljku srpskoga školskog udžbenika, a za razliku od onoga što tvrde potpisnici deklaracije o granicama srpskoga jezika, ozbiljni srpski povjesničari poput Tibora Živkovića i Stevana Pavlovića ne tvrde da su Srbi bili moderna nacija u srednjem vijeku kada modernih nacija nije bilo. Oni pak pretpostavljaju da su u ranom srednjem vijeku Srbi bili manjinski ratničko-posjednički sloj koji je teko vladao jednim dijelom južno slavenskoga ozemlja te većinskim slavenskim pučastom na tom području. Etnonimi na južnoslavenskom ozemlju, ali i drugdje, širili su se širenjem vlasti određenih ratničko-posjedničkih skupina i njihovih etnopolitičkih zajednica, a ne njihovom pukom biološkom reprodukcijom na nenapućenom ili slabo napućenom prostoru. Slično germanskim francima i turkinskim bugarima koji su svoje romanske odnosno slavenske jezične odlike stekli od svojih brojnih podanika, tako su vjerojatno i Srbi, bez obzira što su oni tada izgledno već bili slavinofoni, odlike svojega govornog jezika stekli, to jest počeli stjecati od svojih brojnih slavenskih podanika na koji su postupno širili svoju vlast i etnonim. Primjere za takve razvoje imamo i u kasnom srednjem i u ranom novom vijeku, kada se je Hrvatsko ime širilo na prostoru srednjovjekovne Slavonije i ondje pomalo potiskivalo općenito slavensko ime. Hrvatske skuplemičke obitelji poput Šubića, tada Zrinskih, od svojih kakavskih podanika poprimali osobine svojega govornog jezika. Kako inače zapovjedati nepismenim seljacima ako se ne govori jezikom te većine koja je stvarala proizvodnu bazu za vladavinu manjine? Zašto bismo vjerovali da tomu nije bilo tako i u ranijim stoljećima i da su primjerice upravo prvobitni nositelji srpskoga imena pokrenuli štokavsku dijalektalnu stratifikaciju? Ako je pojava istočne i zapadne štokavštine ipso facto vezana i uvjetovana prisutnošću nositelja srpskoga etnonima i identiteta na nekom području, moramo se ponovno zapitati zašto se štokavština nije pojavila na ozemlju srpske prapostobine, gdje i danas žive nositelji srpskoga imena prije je zavjerovati da su Srbi ovladali dijelom govornika jezika iz kojega će se razviti štokaština i tolačko narječje, a ne da su upravo nositelji srpskoga imena pokrenuli dijalektalne stratifikacije tih narječja. Napominjemo da isto vrijedi za prvobitni Hrvate koji su vladali dijelom protočakavskoga, protoštokavskoga i protokajkavskog ozemlja, no Hrvatima ćemo se vratiti nešto kasnije. Ovim dolazimo do trećega problema teorije o izvornoj srpskosti cjelokupne štokavštine i svih štokavaca kakva je iznesena u deklaraciji o granicama srpskog jezika, a to je problem dokazivanja da se je širenjem srednjovjekovne Srbije širila i štokavština. Potpisnici deklaracije nisu objelodanili nikakve dokaze za tezu da je temelj za pojavu štokavštine postavljen konsolidiranjem srpskoga državno-političkog prostora do 10. stoljeća. Srbija se, piše hrvatski povjesničar Trpimir Vediš, izvorno oblikovala kao sklavinija na razmeđu negdašnjih rimskih pokrajina Dalmacije, Prevalitane, Meze i Dardanije. Radi se dakle o prostoru između današnjega Kosova, jugozapadne Srbije, Sanđaka i istočne Bosne. Srbija se je zasigurno vremenom širila, tako sredinom 10. stoljeća Konstantin Porfirogenet piše kako se u sklopu Srbije, doduše kao zaseban dio, nalazi i zemljica Bosna sa samo dva grada, dakle u vrijeme kada se je prema Matasoviću raspadao zapadno-južnoslavenski prajezik potpisnici deklaracije impliciraju da se je što kaština ili protoštokaština poklapala s rano srednjovjekovnim srpskim političkim prostorom što znači da se oko toga prostora govorilo drugim nariječima ili protunarićima na koje se kasnije širenjem srbije i bosne kako oni tvrde širila što kaština kojim se to nariječima ili protunarima govorilo on kraj granica srbije nije navedeno u deklaraciji Jesu li slaveni u Plivi, Livnu, Imoti ili možda u Slavoniji, Baranje, Vojvodini prije velikih migracija uzrokovanih osmanskim osvajanjima govorili nekim drugim, a ne štokavskim govorima? Kojim su to govorima tamošnji slaveni govorili? Je li srpski ratničko poeznički sloj i kasnije plenstvo prema većinskom, useljačkom i stočarskomu puku provodio nekakvu jezičnu politiku, svojevrsno nametanje govornog idioma manjine većini u kontekstu sveopće nepismenosti također ostaje nejasno iz deklaracije. Inače, o rano srednjovjekovnoj Srbiji, koju vele srpski mitomani prikazuju kao veliku državinu od pounja dalje prema istoku, jako se malo zna. Citirajmo Trpimira Vedrića. Nisu naime sačuvani nikakvi natpisi ili vladarske darovnice, a i broj sačuvanih građevina iz razdoblja prije 12. stoljeća je neznatan. Kraj citata. Dakle, jako se malo zna, ali zato potpisnici deklaracije pouzdano znaju, ali ne znaju dokazati da se upravo širenjem Srbije širila i štokavština. Više vijesti o Srbiji dolazi u vrijeme Nemanjića. Naime, Stefan Nemanja je krajem 12. stoljeća agresivnom politikom podvrgnuo svoje vlasti i katoličku duklju, čime je sažimljeve drič započelo zlatno doba srednjovjekovne Srbije. Nemanjići su se, kako je poznato, uvelike širili prema Torlačkomu i prostoru makedonskih govora. Na karti vidite Srbiju Stefana Nemanje, odnosno cara Dušana, a crvenom, odnosno plavom crtom je otprilike obuhvaćen srednjovjekovni prostor istočne i zapadne štokaštine. Ako se širenjem Srbije ipso facto širila štokaština, kako tvrde potpisnici deklaracije o granicama srpskog jezika, a ne da se Srbija širila na međuostale i štokavske prostore, Postavlja se pitanje kako se što nije proširila na područja torlačkog narječa i makedonskih govora. Ovo nas dovodi do četvrtoga problema, a to je problem prisutnosti nesrpskih etnonima i etničkih identiteta na protoštokavskom i kasnim štokavskom ozemlju u srednjem vijeku, odnosno problem da je od najranijih vremena dio štokaštine bio zahvaćen i drugim etnogenetskim procesima pa tako i hrvatskom etnogenezom. Poznato je da je na protoštokavskom ozemlju u ranom srednjem vijeku bilo i drugih slavenskih plemena, sklavinija ili knježevina, osim srpskoga plemena i srpske sklavinije. Zašto bismo vjerovali da štokavština nastaje isključivo zbog nositelja srpskoga imena i srpskog identiteta? Navedimo nešto više samo o humljanima. Humljani su imali zasednu priču o podrijetlu koju donosi Konstantin Porfirogenet. Prema toj priči, koju je, kako pretpostavlja Tibor Žiković, mogao prenositi sam knjez Humljana Mihajlo Višević, južnoslavenski Humljani potekli su od plemena Licika koji su živjeli uz rijeku Vislu. Humljani se kao zasebna etnopolitička zajednica spominju i u pismu Papa Ivana X. iz 10. stoljeća. Mlade Nančić pokazuje da su se nositelji humskoga imena doselili iz Poljske u kojoj imamo spomen humske zemlje. Humljani dolaze krajem 8. stoljeća kao tek jedna od ratničkih zajednica doseljenih u vrijeme velikih gibanja koje je pokrenuo franački vladar Karlo Veliki. Iako je, kako je u 12. stoljeću pisao Toma Arhidžakn, cijeli hum nekada pripadao kraljestu Hrvata, ondje se je u razvijenom srednjem vijeku razvijelo humsko kneštvo sa svojim političkim institucijama, lokalnim plenstvom i običajima, a koje je ponekad priznavalo vrhovnu vlast srpskih, a ponekad ugarsko-hrvatskih vladara. Iako se je humski identitet kasnije ugasio, a potomci Humljana se uključivali u procese Hrvatske, Srpske i Bošnjačke etnogeneze, rano srednjovjekovne Humljane ne možemo smatrati tek regionalnom odrednicom za Hrvate ili Srbe. Dok nam se ne dokaže suprotno, a na temelju spoznaje povijesne znanosti o rano srednjovjekovnim etničkim identitetima, koji su bili uvelike politički uvjetovani, pretpostavljamo da bi se istočna štokaština razvila i da su na protoistočno štokavskom prostoru Bugari uspostavili trajniju vlast i ondje ukorijenili svoj etnonim koji je tek kasnije postao lingonimom. Ili možda obodriti, da je Duklja opstala kao kraljevina i potakla formiranje Dukljanskog etnosa. Bili se na prostoru Duklje govorilo nekim drugim nariječem, a ne štokavskim, da su humljani uspjeli oformiti dugotrajniju političku tvorbu i osigurati budućnost svojemu identitetu i etnonimu. Bili se na području Huma govorilo nekim drugim nariječem, a ne štokavskim. Da su Hrvati uspostavili vlast u Karantaniji. Bili se ondje govorilo čakavštinom, a ne slovenščinom da su Hrvati uspjeli zadržati vlast nad širim prostorom oko Siska, kojim su najvjerojatnije vladali od vremena nakon Ljudevitova sloma, kasnije u vrijeme Tomislava, Petra Krešimira i Dmitra Zvonimira, bili se ondje pojavila čakavština, a ne kakavština. Da su Srbi uspjeli zadržati vlast nad Makedonijom i ondje ukorijeniti svoje etničko ime putem ponajprije svoje crkve, bili se ondje danas govorilo istočnom štokavštinom ili makedonskim govorima. Čakaština bi se suprotno veliko primordijalnim tvrdnjama vrlo vjerojatno razvila iz zapadno-južno-slavenskog jezika i da Hrvati nisu vladali tek dijelom protočakavskog ozemlja. Zapravo, mogli bismo u ovom što bi bilo kad bi bilo tonu pretpostaviti da bi se Čekavština i zapadna štokavština diferencirale i da su prostorom kojim su ovladali Hrvati ovladali Srbi, a da bi se istočna štokavština i torlačko narječe diferencirali i da su prostorom kojim su ovladali Srbi ovladali Hrvati. Narječa poljskoga jezika vrlo vjerojatno bi se razvila i da Poljani nisu uspostavili trajniju političku tvorbu i njome osigurali širenje svojega etnonima. Da je neko drugo pleme imalo tu ulogu, teško je vjerovati da ta najreće ne bi nastala, ali bi se vjerojatno na nazivala nekim drugim, a ne poljskim imenom. Da su hipotetski govoreći Bugari već krajem 7. stoljeća ovladali cjelokupnim zapadno-južnoslavenskim područjem i spriječili doseljavanje nositelja hrvatskoga i srpskoga etnonima na taj prostor, bili na ovom području nastala neka druga najreća. Veliko srpski šovinisti poput Vojislava Šešelja nerijetko tvrde kako između doseljenja Hrvata i pojave Čokavštine postoji uzročna veza, kao i između doseljenja Srba i pojave Štokavštine. Poput nekoga hrvatskoga nacionalista i romantičara iz 19. stoljeća, Šešelj piše da su Hrvati već u 7. stoljeću bili oblikovan i mnogobrojan narod. Citirajmo. Možda su Hrvati zatekli nešto ranije doseljenih slavena na svom području, ali su ti slaveni svakako morali biti uvjerljiva manjina u odnosu na pristigle Hrvate, a cijelo je područje bilo omeđeno rijekama Rašom, Kupom i Cetinom. Dakle, nije vladajuća manjina nametnula svoje ime većini, preuzevši istovremeno većinski jezik. Nikada se nigdje izvan područja između Istre i Cetine, odnosno Gozda i Mora, Slaveni nisu zvali niti osjećali Hrvatima, niti izvan toga precizno omeđena teritorija bilo ikakve hrvatske države. Hrvati su vjerojatno zatekli nešto Slavena i asimilirali ih tako što su im nametnuli čakavski jezik. Nije nemoguće da se izvjestan broj Hrvata sporadično nalazio u, u dubini srpskoga teritorija, ali su i oni tamo asimilirani prihvaćajući štokavski pa mi se je tako izgubio svaki hrvatski etnički trag. Sve ono istočno od mjesta Srb na Uni morale je biti srpsko, o čemu nedvosmisleno svjedoči podatak da to stanovništvo neprekidno govori isključivo štokavski za razliku od Hrvata koji su isključivo čakavci. Kraj citata. Napominjemo da si ovdje šešelj protu riječi, jer na prvim stranicama knjige iz koje je izvučen ovaj citat piše kako se je Hrvatska prostirala istočno od une do Vrbasa, dakle obuhvaćajući i dio zapadno-štokavskoga ozemlja. Suprotno šešeljevim tvrdnjama, nemali dio suvremene hrvatske historiografije naglašava kako su se nositelji hrvatskog etnonima i samo identifikacije na području stare rimske provincije Dalmacije pojavili kao vladajuća ratnička, ali i manjinska skupina. Oni su postupno širili svoju vlast i etnonim, a druga su plemena i klanovi postupno postajali dijelom hrvatske etnopolitičke zajednice cjelokupno čakavsko narječje nikada nije bilo u sklopu srednjovjekovne Hrvatske, no nemale dio što kaštine zasigurno je od najranijih dana bio zahvaćen i hrvatskom etnogenezom. Neka veliko srpski mitomani primjerice dokažu da su stanovnici Plive, Imote i Hlivna imali srpski identitet ili da se ondje nije govorilo štokavskim. Zadržimo se nešto dulje na prostoru donjih kraja. Otprilike je zaokruženo crvenom crtom na zemljovideo. Stanovništvo toga prostora je prema vele srpskim mitomanima pripadalo srpskoj naciji kada nacija nije bilo. No na tom prostoru u srednjem vijeku ne bilježimo srpskog imena i identiteta. Ne trebamo se prviše pitati zašto je tomu tako. Dovoljno je pogledati zemljavide. No zato ondje bilježimo hrvatsko ime. To je područje u ranom srednjem vijeku bilo u sklopu Hrvatske. Istočno od Vrbasa nahodimo dva stara toponima izvedena iz hrvatskoga imena – hrvačani i horvačani. Ančić piše kako se u arhaičnom govoru gradičanskih Hrvata hrvačanima nazivaju stanonice Hrvatske. Napomenjemo da se taj naziv u ranom novom vijeku rabio kao jedan od sinonima hrvatskog etnonima jer je bio u uporabi među Hrvatima kao samo identifikacijska odrednica i onkraj političke Hrvatske. U kasnom 13. stoljeću, kao knez ili župan donjih kraja, javlja se Hrvatin Stipanić, čije je ime očigledno izvedeno iz hrvatskoga etnonima. On je bio u vazalnom odnosu s bana Hrvata Pavla Šubića Bribirskoga. Hrvatin je inače rodonačenik Hrvatinića, koji su bili i hrvatski i bosanski plemići, a Ančić piše kako su bili i u rodbinskim vezama sa Šubićima Bribirskim. Inače, u vrijeme kada je Hrvatin stupio u vezu s banom Hrvata, Potonj još nije nosio titulu gospodara Bosne. U darovnici bosanskog bana Stjepana II. Kotromanića, izdano je Vukoslavu Hrvatiniću u drugoj polovici 1320-ih, stoji kako su u turbulentnim dinastičkim vremenima i sukobima dvije župe donjih kraja stajale polog Hrvata, to jest na strani Hrvata. Ančić iznosi pretpostavku kako je hrvatska etnička lojalnost mogla biti presudan motivator ponašanja dijela donjo krajske vlastele. Kao jedan od svjedoka u spomenutoj darovnici potpisan je Hrvatin Vučković s braćom i uskoplja. U povelji Bana Stjepana Kotromarića Dubrovniku kao jedan od svjedoka potpisan je Hrvatin Stefanić. Unuk za Hrvatina bio je Hrvoje Vukčić, kojega je ime također izvedeno iz etnonima Hrvat, a koji je djelovao i kao bosanski i hrvatski plemić, blizak i katoličkoj crkvi i crkvi bosanskoj. Inače, valja napomenuti da je crkva bosanska izrasla iz katoličke bosanske biskupije. Hrvo je bio oženjen za hrvatsku plemkenju Jelenu iz roda Nelipčića. Dubrovački pjesnik Junije Palmatić u jednoj pjesmi Hrvoja naziva banom od Hrvata, premda je zapravo Hrvojev brat Vuk u jednom trenutku postao hrvatskim banom. Hrvoje izdaj i glagoljski misal i čirilični zbornik. Hvalov zbornik u kojem se nahodi zapadna štokavština. Hrvatinići su nesumnjivo govorili zapadna štokavskim narječem hrvatskoga jezika. Tomu, osim hvalova zbornika, svjedoči i krešeska povelja Hrvojeva sinovca Jurija Vojsalića. Krajem 14. stoljeća dijak bosanskog kralja Ostoje bio je jedan Hrvatin, a u povelji istoga kralja Hrvoju Vukčiću i njegovu sinu Balši iz 1400. među svjedocima bio je Hrvatin Smokvić, naveden kao srodnik. Jedan od slugu bosanskog kralja Ostoje bio je Hrvatin Mirjerović iz Mrijena na Sani. Očito su, piše Darko Periša, imena i prezimena izvedena iz hrvatskog etnonima vezana za vladajući ili viši društveni sloj na tom području. Stoga područja Štokavci i Ikavci doseljavali su se u Čakavska područja već početkom 1400-ih. Možda upravo tim migracijama, ograničenima u opsegu u odnosu na one koje će uslijediti tijekom osmanskih osvajanja, možemo pripisati štokavske elemente u nekim čakavskim poveljama. Primjerice, u jednoj oporici u klisu iz 1436. među ostalim stoji sljedeće, citiramo. Što je imanja plemenčine moje, što sam kupil, ča sam kupio? Kraj citata. Što i kupio su jasni štokavizmi u mahom čakavskom tekstu nastalom pored splita. Prema Vojislavu Šešelju kojega u Srbiji mnogi ozbiljno shvaćaju, a čije razmišljanje o štokaštini kao isključivo srpskom jeziku šire nebrojni srpski znanstvenici, svi spomenuti Hrvatini bili su Srbi ili su vladali etnički srpskim područjima, no na kojima u srednjem vijeku nema srpskoga imena. Prema njihovoj logici, Težak je ribar na primjerice čakarskom lastovu pravi je Hrvat jer govori čakavskim govorom, doćim su razni Hrvatini i Hrvatinići koji govore zapadno govorom ili Srbi ili vladarski sloj unuta srpskoga nacionalnog korpusa, kako impliciraju srpski jezikoslovci u deklaraciji o granicama srpskog jezika. Nacionalnog korpusa, kada ponovimo, nije bilo nacija. Zanimljivo je da u štokavskim područjima zapadno od rijeke Bosne ne nalazimo srpskoga imena u srednjem vijeku, ali zato nalazimo hrvatsko ime u Dukli, dakle na prostoru istočne štokavštine i to još u 11. stoljeću. Vele srpski mitomani šešeljevskog tipa koji su dominantni u srpskim institucijama vole citirati i tendencijozno tumačiti Konstantina Porfirogeneta. Zanimljivo je kako skoro uvijek izbjegnu reći kako je Porfirogenet napisao kako se od Hrvata koji, citiramo, dođoše u Dalmaciju, odjeli dio te zaposjedne posjedne i lirik i panoniju. I oni imahu samo svojna arhonta koji je slao poslanstva, ali samo arhontu Hrvatske iz prijateljstva. Kraj citata. Bizanski kroničar Ivan Skilica koji je živio u 11. i 12. stoljeću, odnosno njegov nastavljač, bilježi narod Srba koje i Hrvatijama zovu. Ivan Zonara u 12. stoljeću spominje narod Hrvata koje neki i Srbima zovu. Skilica k tomu piše kako su makedonski protobizanski pobunjenici za pomoć pitali dukljanskog kralja Mihajla koji je, citiramo, tada bio vladar spomenuti Hrvata, sjedište imao u Kotoru i prapratni i nemalu zemlju imao pod sobom. Kraj citata. Kasnije navodi kako je zaravljen bio onaj, citiramo, koji je kod Hrvata bio iza Petrila. Kraj citata. Iza u lancu zapovjedanja. Dakle, prema Skilici, Petrilo je bio vođa Hrvata u Duklji ili Dukljanskih Hrvata. Bizanski kroničar iz 11. i 12. stoljeća, Nikifor Brijenije, pisao je o istim događajima i naveo da se citiramo Hrvati i Dukljani pobuniše i opustošiše čitav ilirik. Kraj citata. Dodajmo još kako je bizanski pisac Mihajlo Devolski stanovnike Duklje nazivao Hrvatima. Još jedan bizanski kroničar. Nikita Honjat, koji umro je 1215. ili 16. Opisivao je kako je srpski vladar Nemanja nastojao, citiramo, pridobiti sebi Hrvatsku i prisvaja vlast nad Kotorom. Kraj citata. Slično tomu, pisac iz 13. i 14. stoljeća Teodor Skutariot piše kako je Nemanja nastojao, citiramo, Hrvate sebi pridobiti i prisvaja vlast nad Kotorom. Kraj citata. Politička Hrvatska tada se je prostirala zapadno od Neretve, iako arapski pisac Al Idrisi u 12. stoljeću navodi da je Dubrovnik posljednji grad u Hrvatskoj. Sve u svemu ove spomene Hrvatskoga imena o Duklji ne spominjemo kako bismo svim srednjovjekovnim stanovnicima Duklje, u kojoj se spominju i Srbi, Dukljani, Dalmati i Slaveni, prepisali onodobni hrvatski identitet. Samo želimo pokazati koliko je bjedna, implicitna ili eksplicitna teza vele srpskih mitomana poput srpskog povjesničara Miloša Kovića, koji tvrde da su se pod Dukljanima, Slavenima, Hrvatima i Dalmatima Duklje krili samo nositelji srpskoga imena, a da su štokavski donji kraj i područja zapadno od neretve sve područja na kojima je većinsko stanovništvo bilo srpsko, iako se u razvijenom srednjem vijeku ondje ne spominju Srbi. Prvi spomen srpskoga imena zapadno neretve koliko znamo imamo u spomenutoj kreševskoj povelji iz 15. stoljeća u kojoj se srpsko ime možda spominje kao staleška odrnica, no to je neka druga tema. Što se tiče Hrvata u Dukli ili Dukljanskih Hrvata, bilo da su oni u Duklu došli kao vojni odred iz Hrvatske u 11. stoljeću ili su tu došli u vrijeme seobe nositelja Hrvatskoga imena u bivšu rimsku provinciju Dalmaciju krajem 8. stoljeća možemo u skladu s onim što smo do napisali hipotetski zaključiti da bi se u Crnoj gori i dalje govorilo istočno štokavskim, a ne čakavskim govorima i da su Hrvati ondje uspjeli uspostaviti nekakvu političku tvorevinu i ukorijeniti svoje etničko ime. Inače, vele mitomani poput Šešelja tvrde da su Hrvati štokavci u gradišću pod rijetom Srbi, premda u njih srpskoga imena ni identiteta nema niti ga je ikada bilo. Prema uvjerljivim teorijama, Hrvati gradišća vuku podrijetlo iz krajeva u kojima su se dodirivala sva tri narječa hrvatskoga jezika. Na prostoru zapadne Mosne mogla je nastati i Hrvat Turkizi, hrvatska pjesma, pretežno zapadna štokavska pjesma s konca 1500-ih zapisana na Arabici. Zašto se ta pjesma ne zove srpskim ako je u to vrijeme srpsko ime urođeno štokavštini? Nije valjda katolička crkva branila jednomu muslimanu tako nazvati pjesmu. Valja reći da ovdje nećemo spominjati sve toponime i ili antroponime izvedene iz hrvatskoga imena koje u srednjem i ili ranom novom vijeku bilježimo za Južnu Dalmaciju, Hercegovinu, istočne dijelove Bosne i tako dalje jer ih doista ima mnogo. Za sad ovdje valja još samo navesti dio odgovora Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti na deklaraciju o granicama srpskog jezika. Citiramo. Nije jasno po čemu je to štokavski jezični tip upravo srpski, jer danas većina Hrvata kao i gotovo svi bošnjaci i crnogorci govore štokavskim govorima, a za prošlost ne postoje nikakve relevantne statistike, kao ni dokazi da su ikada štokavskim govorima govorili samo ili većinom Srbi. Može se što više dokazati da su ikavski štokavski govori od srednjovjekovlja rasprostranjeni isključivo na hrvatskim i u manjoj mjeri bošnjaškim područjima. Kraj citata. ovim dolazimo do petoga problema velikosrpske teorije o izvornoj svesrpskosti štokavice i štokavaca a to je predmoderna raširenost hrvatskoga imena za štokavsko narječe i štokavce u nastavku izdvajamo 50 kronološki poredanih dokumenata koji potvrđuju činjenicu da su Hrvati govorili i pisali na Štokavskom narječu kojeg su nazivali svojim narodnim imenom daleko prije hrvatskog narodnog preporoda i takozvani Bečkog književnog dogovora iz 1850. godine. Među tim dokumentima nalazi se i veliki broj književnih dijela pisani štokavicom, u kojima sami autori jezik dijela nazivaju hrvatskim imenom, što pokazuje da su Hrvati imali bogatu književnost na govornom štokavskom narječju daleko prije 19. stoljeća. Za većinu ovih dokumenata donosimo fotografije ili faksimile izvornika, što je već postala standardna praksa na ovom kanalu. Svi dokumenti koje ćemo predstaviti za nekoliko trenutaka jasno ističu hrvatsko narodno ime, najčešće kao naziv štokavskog idioma ili njegovih govornika. Dokumente u kojima se jezik naziva isključivo slovinskim imenom nismo dodali na listu, iako je jasno da se u Dalmaciji pod tim pojmom podrazumijevao isključivo hrvatski jezik, što smo dokazali u nekim prethodnim uradcima. Također treba imati u vidu da lista nije konačna, budući da smo se odlučili ograničiti na 50 dokumenata kako uradak ne bi bio predugačak. Što više, lista se konstantno nadopunjuje kako otkrivamo nove izvore u literaturi, te raznim knjižicama i arhivima. Stoga ni ne može biti konačna. Dubrovački renesansni pjesnik Mavro Vetranović piše Petru Hektoroviću Skvara u poslanici iz 1539. godine sljedeće stihove, citiram. Od koga uresa razuma i slave, višnji bog s nebesa razlike države, u vrijednosti napuni da vrijednost taj teče, u vijencu i kruni po svijetu da leče a navlaž kud jezik hrvatski prohodi, ne umrla po vas vik tu vrijednost da hodi. završen citat. Ovim stihovima Vetranović jasno daje do znanja da se Hektorovićeva slava prostire onamo gdje se prostire i hrvatski jezik. A da je pri tome mislio i na sam grad Dubrovnik uočava se u stihovima iz njegove poslanice Hvarskoj vlasteli. Citiram. Ter gdje se taj čuje u Hvaru rajska slas, vel mi se raduje slovinski kotar vas. Dakle, pod slovinskim kotarom spadaju i Hvar i Dubrovnik kao i svi drugi krajevi u kojima se govori slovinskim jezikom. Oni se svi zajedno raduju hvarskoj vlasteli, iz čega postaje jasno da su Vetranoviću hrvatski i slovinski jedan te isti jezik, kako hvarska čakavica, tako i dubrovačka štokavica. Na kraju jedne poljičke pravne isprave, pisane Čirlicom, izdane 1561. u Mišu, kančilir Jerolim Dumanić ističe da je ispisana hrvatskim jezikom. Jezik isprave je štokavsko narječe s brojnim ščekavizmima. Ovakvih poljičkih i općenito srednjodramatijskih čirličnih isprava, simotskog, makarskog, omiškog, splitskog i sinjskog područja, u kojima se jezik naziva hrvatskim imenom, ima na pretek, a većinom se čuvaju u teško dostupnim privatnim zbirkama. Ipak, autori ovog uratka su ih do sada skupili dvadesetak, a predstavit ćemo ih u jednom zasebnom video uratku na kanalu u bliskoj budućnosti. Dubrovački pjesnik Nikola Nalješković poručuje korčilanskom vlastelinu i pjesniku Ivanu Vidaliju u poslanici iz 1564. godine da ga narod Hrvata ljubi, cijeni i štuje. A zatim nabraja sve veće dalmatinske gradove poput Korčile, Dubrovnika, Splita, Šibenika, Zadra i tako dalje, koji također slave, cijene i ponose se pjesnikom Vidalijom. Iz stihova poslanice možemo iščitati da je za Nalješkovića narod Hrvata upravo onaj narod koji živi u nabrojanim gradovima dalmatinskim. Drugim rječima to su učeni ljudi iz dalmatinskih društveno-kulturnih centara koji se sposobni čitati Vidalijeva dijela. Vidali na početku sve poslanice odgovara Nalješkoviću sljedećim stihovima, citiram. Časti izabrana, niko i hvala velika, hrvatskoga diko i slavo jezika. Kraj citata. Dakle, pjesnik Vidali na Lješkovićev duprovački štokavski idiom izrečito naziva hrvatskim jezikom. Sredinom 16. stoljeća Antun Vrančić, šibenski diplomat, pisac, nadbiskup i kardinal, čiji je govorni idiom bila štokavska ikavica. U svojim bilješkama o ugarskom državniku i kardinalu Juriju Utješenoviću Martinuševiću, koji je porijeklom iz Kamičica kod Skradine u Dalmaciji, Kaže da se kardinal rodio u Hrvatskoj, u mjestu kojem ime na hrvatskom jeziku, odnosno kroata lingva, znači Kamenčić. U nastavku teksta Vrančić zove Šibenik Skradin i Zadar slavnim dalmatinskim gradovima, a imena velikog broja izvrsnih utvrda u unutrašnjosti prema Kninu i Bribiru kaže da ne spominje zbog pretvrdoga ilirskog izgovora. Također, u Vrančićevim bilješkama ostao je zabilježen i Vrančićev razgovor na hrvatskom jeziku sa Rustem Pašom u Carigradu, na Osmanskom dvoru. To smo već predstavili u jednom od prethodnih video uradaka. Zameniti slovenski protestanski reformator i pisac Primož Trubar u predgovoru svog dijela ta prvi deil tiga Noviga testamenta, objavljenog 1557. Kaže sljedeće, citiram... Hrvatski jezik se piše dvama hrvatskim pismima i ne govori se samo u cijeloj Hrvatskoj i Dalmaciji, već ga govore i mnogi Turci. I sam čuh od mnogih da se njime govori i piše u Carigradu na dvoru Turskog sultana. Mi krajnci i slovenci ga razumijemo mnogo bolje nego jezik Čeha, Poljaka ili Lužićana, kao što i Hrvati razumiju naš. Završen citat. Dakle, prema Trubaru hrvatski jezik se govori u cijeloj Hrvatskoj i Dalmaciji. Stoga jasno da to uključuje i čakavske, i štokavske, i kajkavske idiome. Godina 1588. ili 1589. Mehmed Erdeljac piše pjesmu ljubavnog sadržaja naslova Hirvac Turkizi, odnosno hrvatska pjesma. Pjesma je zapisana na području Ugarske. Riječ je o kratkoj narodnoj pjesmi na štokavskom narječju koja se smatra najstarijom pjesmom bosanske Almahijado književnosti. 1589. godine Hodavendi Čaus bosanskog paše Sofi Mehmeda piše u zadar mletačkom generalnom providuru Dalmacije i Albanije, Fedrinu Naniju, na turskom i hrvatskom jeziku. Na kraju pisma veli ovo, citiram. Zato mi rečeni Hodavendi Čaus, hoti smo učiniti viru od toga posla i dvoje knjige pisati turske, a dvoje hrvatske, rukom ali čehaja, ko će na skali zadarskoj, koji će na tome bil poslu skupa u zadru, na deset dana zilkade misaca. Kraj citata. Godine 1597. Dubrovački renesansni pjesnik i prevoditelj Dinko Zatarić prevodi nekoliko stranih dijela na hrvatski jezik i to Dubrovačku štokavicu. Na naslovnici zbirke stoji, citiram, Elektra, tragedija, ljubmir, pripovijest pastirska, te ljubav i sprt pirama i tizbe, iz većeg tuđeg jezika u hrvatski složene. Zanimljivo je da je prijevod grčke tragedije Elektre posvetio hrvatskom banu Juru Zrinskom, a u posveti poručuje kako je htio grkinju Elektru učiniti hrvatskom, te obogatiti ovi naš jezik. 27. rujna 1599. godine Slovački Isusovac Teofil Krištek predlaže u pismu Alfonsu Karilju, povjereniku generala Isusovačkog reda Klaudija Akvavive, koji sadrži odgovor na anketu o najprikladnijem slavenskom jeziku za uvođenje u škole a kojim bi se služili misionari, da se lingua kroata ili ti hrvatski jezik uvede u škole kao jedan od najraširenijih slavenskih jezika i među visokim staležima u Osmanijskom carstvu, a generički ga drži maticom slavenskih jezika te prema lingvističkim osobinama transparentnim jezikom. Citiram. Zbog toga smatram da je to hrvatski jezik. Za nj se kaže da je najrašireniji u turskim krajima, osobito na dvorovima. On je zatim kako se čini majka i korijen drugih jezika. Treće, on je najslađu izgovoru, bez hijata, sudara tvrdi i suglasnika itd. Četvrto, je se čini da je najbliži onom u prastarom jeziku što nazivaju glagoljskim i za koji kažu da je njegovo pismo dao sveti ironim. Kraj citata. Ivan Tomko Mrnavić, povjesničar i kiženik iz šibenika, podrijetom iz Bosne, 1613. godine izdaje na dana dijelu naslova Život Margarite Blažene Divice Kćeri Bele Kralja Ugarskog i Hrvatskog, na čijoj naslovnici kaže da je prenešeno iz Vlaškoga, to talijanskog, u hrvatski jezik. Isto nalazimo i u dijelu objavljenom 1627. u Rimu, naslova istumačenje obilnije nauka kršćanskoga, prenešeno u jezik hrvatski. Njegovo djelo naslova žalosnost skaz je Krispa Cezara, prenešeno iz pisme Vlaške u Hrvatsku, danas je nažalost izgubljeno. 1617. Maro Dragović, Vlasterin Kotorski, piše pjesmu na štokavici koju posećuje Bartu Lukašiću. U pjesmi sve dalmatince ubraja u hrvatski rod, citiram, Naši dalmatini i vas rod hrvatski, držat će u cini pjevanja glas rajski, od našega mora do mora ledena, živite od govora dikaće plemena. Kraj citata. Pjesma je objavljena u rukopisnom izdanju Kažićevih pjesnih duhovnih od pohvala Božjih. 1618. godine Dubrovačka vlada traži od svojih povjerenika u Beću Luje radi bratija da joj pošalje izvještaj. Da li bi mogao dobaviti tobđije i pod kojim uvjetima? Pisma završava sljedećim riječima, citiram. Obavjestite nas također da li se mogu dobaviti barabanti i u kom broju? ali da budu Hrvati našeg jezika i katolici. Kada se mogu imati i uz koju plaću za stražu i ostale službe u gradu. Kraj citata. 1620. godine retoričar Andras Paulus Logmagi, sin Dubrovačkog plemića Ivana Logmagija, upisao se u matrikulu s u Gracu kao Raguzeus Nobilis Kroata, odnosno Dubrovački plemeniti Hrvat, u matrikulama istog učilišta najlazimo i na druge studente iz štokavskih krajeva, koji su se upisivali kao Hrvati. Primjerice, iste godine Nikola Kačić, pod iz Bosne, upisuje se kao bosnenci iz Kroata, odnosno bosanski Hrvat. Taljanski jezikoslovac hrvatskog podrijetla, Jako Mikalja, u svom rječniku nastava blago jezika slovenskoga iz 1647. poistovećuje pojmove Hrvat i Ilir, kao i Hrvatska i Ilirska zemlja. Jezik mikaljenog riječnika je štokarska jekavica s primjesama i kavizama i čakavizama. Zanimljivo pojmove Srbin i Srbija Mikalja prevodi kao Rašanina, odnosno srpsku zemlju ili Rašku, što ukazuje na to da Mikalja Srbe nije smatrao slovincima ni lircima, a samim time se ni slovinski jezik s naslovince ne odnosi na srpski jezik. Sredinom 17. stoljeća poznati turski putopisac Evlija Čelebija putuje Dalmacijom, prošavši drniškim krajem u dalmatinskom zaleđu, donosi mali riječnik jezika lokalnog stavništva, kojeg naziva hrvatskim jezikom. Što više, hrvatski navodi kao jednog od jezika kojim se govori i u Bosni, a na jednom mjestu ga poistovjećuje sa bosanskim, dajući primjere iz proze na jeziku, kako kaže, hrvatskog i bošnjačkog naroda. Slično kao prethodno spominuti potopisac Šelebija, što Ekavsko naziva hrvatskim i bosanskim jezikom i turski kroničar bosanskog podrijetla Ibrahim Pečevija. Primjerice, u svom povijesnom dijelu Tarihi i Pečivi, nastalo mu 17. stoljeću, na jednom mjestu jezik naziva bosanskim i hrvatskim, kada kaže da na tom jeziku kraljica znači kraljeva žena. Godine 1665. izdan je prijepis treće redakcije poljičkog statuta datiranog u godinu 1444. Na listu 524. ovako piše rotni kančilir općine Župe Poljičke, Marko Žuljević, citiram. Ovo neka se zna, kako pripisa smo ovi poljički statut i staroga u ovi, virno i pravo, ni izmaknuv ni primaknuv, nego da se bolje razumi arvatski i latinski. Kraj citata. Pojmovi arvatski, arvatski i irvatski kod poljičana su označavali i ćirilično pismo, odnosno bosančicu ili hrvatsku ćirilicu i sam narodni jezik poljičana, koji se obično temeljio na štokavskom narječu sa znatnim čakavskim primjesama. Brojni su primjeri koji to potvrđuju, a njih ćemo, kao što smo već naveli, predstaviti u jednom posebnom uratku na ovom kanalu. Hasan Kajmija, osmanijski pjesnik iz Sarajeva, u protumletačkoj pjesmi koja je nastala koncem Kandijskog rata 1669. godine. Spominje Hrvate po svemu sudeći na Makarskom primorju i u Zabijokovlju. Citiram. Oj vi vlasi mletački, nemojte se kladiti, a Hrvate paliti. zato ćete platiti kad vam ode Kandija. Kraj citata. Naime, poznato je da su se velike bitke između Mletaka i Turaka, pri kraju Kandijskog rata, vodile upravo na širem Makarskom području iako je pjesmu moguće interpretirati na više načina. Pod Hrvatima se najvratnije podrazumijevaju poturčeni dalmatinci, koji su se u navedenom kraju našli pod udarom Mlećana. Petar Bogašinović, dubrovački barokni pjesnik. 1684. piše epsku pjesmu u čast Jana Sobjeskog pod naslovom Beća grada obkruženje od cara Mehmeda i kara Mustafe Velikoga vezira. U pjesmi Hrvatsku državu dovodi u izravnu vezu sa slovinskim jezikom i to sljedećim stikovima, citiram. Od Hrvatske ki države od jezika slovinskoga, u vjernosti puni slave, za rešenje carstva tvoga, kraj citata. Malo dalje veli, citiram, Dubrovniće, ti si dika i u slavi imaš biti slovinskoga od jezika, kraj citata. Dakle, slovinski jezik mu je i onaj kojim se govori u tašnjoj Hrvatskoj i onaj kojim se govori u Dubračkoj državi. Bosanski Hrvat iz Olova, Juera Dojević Gizdelin, u pogovoru svog djela naslova Okolišenje i uzeće grada Budima, pisanog Štokarskom ikavicom i objavljenog 1686. daje čitateljima pravopisne upustva za pisanje hrvatskih riječi. Zadarski kanonik Ivan Zanoti Tanzlinger objavljuje 1688. godine u Veneciji dijelo naslova Eneide Virgilija prva i druga u slovinski jezik istumačena. Iako za noti, kao što vidimo na naslovnici, jezik naziva slovinskim. U predgovoru prve knjige kaže sljedeće, citiram, Ne marim sitovnu pohvalu radi čistoće besida, jer koliko gradova u ovoj krajini jest, svaki svojim zakonom osobito govori, tako da svi Hrvati jesmo, a jedan drugom u svaku besidu ne razumimo i svaki svoj jezik procinjuje i hvali. Završen citat. Zanotiva krajina je Dalmacija, a dalmatinski gradovi govore različitim narječima. Međutim, unatoč razlikama u govoru i činjenicama da svaki grad misli da je njegovo narječje ispravno, dalmatince povezuje pripadnost hrvatskom rodu, a njihov jezik je jedan, slovinski ili ti hrvatski. Zanoti slično iznosi i u predgovoru drugog izdanja svojeg talijansko idirsko latinskog riječnika, završenog 1704. kojeg posvećuje hrvatskoj i slovenskoj mladosti, u kojem ističe da jezik hrvatsko-slovinski raste kao ljulj među pšenicom u svim dalmatinskim i liburnijskim pokrajinama. Grof Juraj Kačić Bartulović, pod Smakarske rivijere, u naslovu svoje batra ističe da je dijelo prevedeno iz grčkog jezika na hrvatski. Djelo je sačuvano u rukopisu koji potječe iz 17. stoljeća. Bokajski pomorski kapetan Julije Balović Praštanin u svom pomorskom prijučeniku sačuvanom u rukopisu iz 1693. godine naslova Pratike skrivaneske dime Julio Balović Perastino donosi kratki usporedni riječnik talijanskog, slavenskog, grčkog, albanskog i turskog jezika. Iako jezik naziva slavenskim, zanimljivo je da talijanski etnonim Slavo prevodi kao hrvat na slavenski, odnosno hrvatski jezik. U lipnju 1698. godine, ruski grof i diplomat Petar Andrejević Tolstoj plovi južnom Dalmacijom, te u svom dnevniku zapisuje da se Dubrovčani, odnosno Ragurjani, nazivaju hrvatima. Oni su pomorski kapetani, astronomi i mornari, a vjeru drža rimsku. Nadalje, Tolstoj nelazi na Hrvate i u Boki Kotorskoj, u malom mjestu Perast. Ove Hrvate opisuje slično kao i Dubrovčane. U katalogu knjiga mletačkog knjižara Bartola Okija, naslova broj knjig hrvatskih, tiskanog 1704. godine, nalaze se i čakavska i štokavska dijela, koje je autor smatrao dijelom iste hrvatske književnosti. Tako se primjerice na istom popisu hrvatskih knjiga nalaze i djela istranina Franje Glavinića, kao i djela dubrovčana Ivana Gundulića i Dinka Ranjine. Ovaj popis otisnut je na posljednjim stranicama nekolicine dramatijskih knjiga s početka 18. stoljeća. Ivan Filipović Grčić bio je štokavski pisac iz Sinja i istaknuti ratnik u bitkama s Turcima, koji se posebno iskazao prilikom oslobođenja Sinja od Turaka 1686. godine. Zbog svojih zasluga mletački dužd ga je odlikovao ordenom reda Svetog Marka, te dobija titulu kavalira. Godine 1704. u Veneciji izdaje Dikoviće besjede u ikaskom obliku, to jest beside, a također i vlastitu liturgijsku pjesmu naslova pisma koja se piva ili tikanta kanta po epistoli na misi svake nedelje četvrte u mjesecu, što u jedni strana zovu mladu nedelju. Na njenom kraju nalazi se zaziv, citiram, Svak da nam bilo ime Isuso pomoć, i dan i noć, i prisveto trojstvo i divica Marija naša pomoćnica, i sveti Jerolim, sveti Juraj Mučenik, sveti Ilija, naše zemlje protekturi, Bosne, Hercegovine, Hrvata i svega stavnoga slovinskog naroda jezika Hrvatskoga. Molite se za nas. Kraj citata. Lovro Šitović Ljubšak, hercegovački pisac pod iz Ljubuškoga već je dio života prve u Dalmaciji u koju je doselio kao dijete, nakon što su mu oca osmanijskog vojnika zarobili Austrijanci. Godine 1713. objeljuje gramatiku latinsko-ilirsku, koja je zapravo prijevod i prilagodba gramatike naslova o osnovama gramatike u tri knjige, autora Manuela Alvareza. U predgovoru ovog dijela kaže sljedeće, citiram, Jur je tebi očito da množi narodi, to jest francezi, španjoli, italijanci, nimci, ungari i tako dalje, lakše nauče gramatiku nego mi Hrvati, jer bo oni štampaju gramatike u svoje vlastite jezike istumačene. Kraj citata. Za vrijeme života u Makarskoj je napisao pjesmu naslova Pisma od pakla, koji je objavio u Veneciji 1727. na čijoj je naslovnici jezik naziva Hrvatskim imenom, dok u predgovoru napominje da je pjesmu napisao za sve kršćane i ljude koji razumiju Hrvatski jezik. Što više, u samoj pjesmi čitamo sljedeće stihove, citiram. U Makarskoj premda je pisana, vas da želim da bude pivana. Razumi se onizim pukom, ki govore hrvatskim jezikom. Kraj citata. Toma Babić iz Kradina piše dijelo cit razlika mirisa duhovnoga, u narodu popularno nazvana babuša, Prvi put objavljena u Veneciji 1726. godine bila je najčitanija knjiga 18. stoljeća u Hrvatskom puku poslije Kačićevog razgovora ugodnog naroda slovinskog. Njegove duhovne pjesme iz babuše pjevaju se danas, pogotovo u Zagori, a posebno Gospin plać na veliki petak. Njegova gramatika bitna je zbog poimanja jedinstvenog hrvatskog jezika, kojeg Fratoma zove njegovim imenom. Cvit piše zbog širenja kršćanskog nauka na hrvatskom jeziku. Kako sam kaže u predgovoru, citiram, Bilo je ljudih i sada ima, naučnih i razumnih mnogo, ali nisu htjeli na svjetlost dati. Ma što je gore, rugaju se onima koji su naški pisali i tiskali. Ja sam doista najmanji i nerazumniji od svih, a da znam više, više bi učinio na poštenje gospodina Boga i na korist duhovnu našega naroda slavnoga i jesika hrvatskoga. Kraj citata. Dubrovački franjevac Bernardin Palović objavio je 1747. dva dijela na čim naslovnicama kaže da ih je preveo na hrvatski jezik i objavio na korist hrvatskog naroda. Pro dijelo je naslova pokrepljenje umirućih, za dobro i sveto to poči, u milosti Božjoj s ovoga svita, istomačeno i skupljeno po Don Luki Terziću» koje da bolje i upravnije izgovara u hrvatski jezik, popravi i prištampa po ocu Bernardinu Pavloviću iz Dubračke države. Zatim malo ispod kaže, citiram, Od istoga nadostavljeni mnogi i različiti blagoslovi i druge stvari svete i kriposne za korist naroda hrvatskoga kako se može vidjeti na srsi istih knjiga. Kraj citata. Drugo dijelo objavljeno iste godine nosi naslov Pripravljanje za dojstveno reći svetu misu i poslije iste Bogu zahvaljenje, izvađeno iz misala rimskoga i skupljeno i tumačeno iz mnogi ostali devoti knjiga i u hrvatski jezik pojmljivo i virno privedenu po ocu fra Bernardinu Pavloviću iz Dubrovnika, reda svetoga Frančeska. U predgovoru drugog dijela Pavlović piše sljedeće, citiram, Evo gdje me dovode čast i ljubav koju vam nosim. Za naruč i korist na smisnika hrvatske ruke i svega naroda našega. Počeh promišljati da su toliki misnici naroda našega koji se latinskim jezikom ne služe i toliki drugi koji se njim služe, ali ga malo posjeduju. Tako dakle da jedni i drugi imati budu poruke jošter i pripravljenje k svetoj misiji u naš jezik. Evo odluči i sastavi s pomoću Božjom ovo premako i malano dilo i u hrvatski jezik privedoh na falu i slavu Božju. Kraj citata. Filip Grabovac, dalmatinski pjesnik i pisac iz Vrlike, zbog svoga dijela cvit razgovora naroda jezika i jezika iliričkoga, ali ti hrvatskoga, objavljenog 1747. godine u kojemu se izrazito oštro obrušio na nepravednost i štetnost mletačke uprave u Dalmaciji. uhapšen je i zatočen u u zloglasnoj tamnici Soto i Pjombi, a njegova knjiga i sva rukopisna ostavština nakon toga zapljenjena. U citu razgovora Filip Grabovac prvi je otpjevao Turski poraz pod Sinjem godine 1715. U pjesmi Rat treći, ali ti mali, žali za svojim vrličanima i slavi gospod milosti, čudotvornu gospu Sinjsku, što je od slične sudbine očuvala branitelje Sinja i prisilila Turke da se nakon teških gubitaka sramodno povuku u Bosnu. U lomku naslova izod od Nemira svita, objavljenom u citu Razgora, svoj štokavski idiom naziva trojmeno, ilirskim, slovinskim i hrvatskim, jasno i nedvosmisleno ističući da se radi o istorzačicama. Citiram. U Dalmaciji kako koji narod bi, tako se jezik zva, kako noti ilirički, pak slovenski, potom toga hrvatski, evo i danas. Tri su imena, a jedan je isti jezik. Kraj citata. Andrija Kačić Miošić, rodom iz Brista kod Makarske, bio je jedan od najpoznatijih, najčitanijih i najutjecajnijih dalmatinskih pjesnika 18. stoljeća. O ovoj velikoj ličnosti mogao bi se napraviti poseban video, tako da nećemo mnogo duljeti. Iako Andrija Kačić Miošić obično upotrebljava slovinski ili bosanski naziv za svoj jezik, zanimljivo je da u predgovoru drugog izdanja svog kapitalnog dijela Razgovor ugodni naroda slovinskog, objavljenog 1759. Ističe da je sadržaj izvadio iz knjiga latinskih, talijanskih i hrvatskih. Citiram izvornik. To ja sve sam pomljivo izvadio iz knjiga latinskih, talijanskih i hrvatskih izrađiti pisama karata diploma ducala atestata, Davoria i svidoć pesaraca, redovnika i svitovnika. Kraj citata. Izraz hrvatske knjige odnosi se upravo na one Dalmatinske knjige pisane slovinskim jezikom. U skladu s time, latinske i italijanske knjige odnose se na one knjige pisane latinskim odnosno talijanskim jezikom. Josip Banovac iz Ciste kod Skradina objavljuje 1759. godine u Veneciji dijelu naslova predike od Svetkovina do Šaša i Sukrstova, čiji predgovor započinje obraćanjem poštovanim čitateljima sa Mila moja braćo Hrvačani. Zatim u nastavku predgovora ističe da je dijelo napisao za sve one slovinjane koji ne znaju druge knjige osim Hrvatske, dok malo dalje napominje da je napisano za lasnost redovnika Hrvatskog slova. Iste godine tiska dijelo naslova prisvete obitelji skazanje, na čijoj naslovnici jezik naziva Hrvatskim, na naslovnici dijela naslova pripovidanja na svjetkovine korizmene objavljenog 1749. Veli da se složena u dični hrvatski jezik. Jezik naziva hrvatskim i na naslovnici dijela naslova novena, to jest devetnica, koje je objavljeno 1789. godine. Marko Pavišić, građanin Splitski, objavljuje 1760. dijelo naslova Ispis od najzadnje naredbe Svetog Bernardina od Cijene na čijoj nastavnici kaže da je prevedeno iz taljanskog jezika u arvatski. Dalmatinska početnica, odnosno učbenik za malu djecu, naslova blago otkriveno maloj dičici, autora Karla Marojevića Aralice iz Drniša, pisana štokavskom ikavicom, objavljena je u Ankoni 1764. godine. Na naslovnici navedenog dijela čitamo, citiram, Nauk kršćanski, ispovidat se i pričešćivat se, pisat, služit misu latinski i arvatski, Kraj citata. Autor jedna od prvih aritmetika na hrvatskom jeziku, Mate Zoričić, dalmatinski matematičar rodom iz pakovog sela kod Drniša, 1765. godine objavljuje u Ankoni dijelu naslova Osmina dilovanja duhovnoga. Iako na naslovnici dijela ističe da je napisano slavnim iliričkim jezikom, iz predgovora samog dijela postane jasno da je u pitanju ni manje ni više nego hrvatski jezik. Citiram. I zaljubljenje isto usilova me, da sastavljeno ovo dilo bogoljubno u naš hrvatski jezik, prikažem ga na štampu i ovako štampavna prikažem također redovnikom od našega hrvatskog jezika i naroda. Kraj citata. Petar Knežević, pjesnik i skladatelj iz Knina. je 1766. godine dijelo naslova Nauk mladoga misnika na čijoj naslovnici kaže, citiram, za službu misnika hrvatskoga slova. Kraj citata. U predgovoru istog dijela kaže da je misničke nauke preveo iz latinskog u naš dični hrvatski jezik, a na drugom mjestu predgovora mislike naziva hrvaćanima. Pored toga, Knežević je autor sladbe naslova Misa u hrvatski jezik, sačuvane u rukopisu, čiju presliku vidite na zaslonu. 1768. Ivan Bugardeli, prevoditelj iz Omiša, dovršava svoj prijevod Biblije na hrvatski jezik, na privodu je radio od 1759. godine po napucima upravitelja glekoljaškog sjemeništa u prikom kod Omiša. Na samom početku dijela ispisan je tekst pogodbe u kojem čitamo, citiram, na 10. oktobra 1759. u prikom, u šemenariju pridomišen, pogodi se ja, Miovil Božić, zvećanja s gospodinom Ivanom Bugardelom iz Omiša, da mi istumači i ispiše u jezik sadašnji slovinski, ali ti arvatski, sve sveto pismo staroga i novoga zakona. Kraj citata. Nikola Palikuća iz Prokljana kod Šibenika, godine 1771. objavljuje u Ankoni dijelu naslova Himbenost pritankog velezanstva, na čijoj naslovnici navodi da je prevedeno s talijanskog na hrvatski jezik. Angelo Dalla Costa, sinjski teolog i kanonist talijanskog podrijetla, objavio je 1788. godine priručnik crkvenog prava u dva sveska naslova Zakon Carkovni. Na naslovnicama obaju svezaka kaže da su složena i upravljena za naučenje i prosjetljenje redovnika hrvatskog naroda. U predgovoru prvog sveska ponovno napovinje da je dijelo napisano za korist svih redovnika hrvatskoga naroda, a potom veli citiram Skupljenje od ovih zakona stvara njenu knjigu, ili vam libar, koja dijačkim jezikom zove se Jus Kanonikum, a hrvatski zakon carkovni. Ova knjiga koja do sada nije se vidjela istumačena u naš jezik, pokazuje svemu narodu hrvatskomu, što su zakoni, od koliko se varsti nahodu, koja su vrila od zakona, koja svarka i istumačenje. Kraj citata. Na zadnjoj stranici predgovora ponavlja da je dijelo prevedeno na hrvatski jezik. Mio Dragičević iz Vrgorca u Južnoj Dalmaciji. 1779. objavljuje prvo izdanje džepne knjižice iz pastijskog bogoslovlja u obliku pitanja i odgovora. Naslova ispitanja svaru sveti redova i sakramenata u općinu u čijem predgovoru kaže da je dijelo napisao, citiram, na korist brata Arvačanina iza paroke Latine, kraj citata. Godine 1782 objavljena je knjižica nepoznatog autora naslova strijanje alke djelo sadrži dvije narodne pjesme s makarskog područja koje se ponekad pripisuju ivanu akčiću jurišiću iz baške vode tema prve pjesme je slavljenje viteške igre alke u gradu makarskoj kojoj prisustvuju uzvanici iz raznih krajeva dalmacije već u prvim stihovima pjesme autor makara ne pribraja slanom hrvatskomu narodu citiram šemu čine makarska gospoda od arvatskog slavnog naroda. Šemluk čine konje igrajući, a kopljima alku striljajući. Evo njim poštenja i dara, gledati i priđe knez od a od sinja gospoda sinjani i miša mladi omišani, a skrajne krajine imoćana kita i vlastela od kašteli splita. Svi ljudi izabrani trču gledat tko su makarani. Kraj citata. Ivan Akčić Jurišić Prethodno spomenuti narodni pjesnik iz Baške vode, autor je pjesme nastava Knjiga Martelijanska, u čijem nastavu stoji da je prenesena na hrvatski jezik. Na slični obrazac nalazimo i kod nekih drugih štokavskih pjesnika s Makarske rivijere 18. stoljeća. Primjerice dalmatinski pjesnik iz Makarske Frano Radman, inače dobar prijatelj Andrija Kačića Miošića. Napisao je nekoliko pjesama sa čuvanih rukopisima, u kojima nalazimo na hrvatsko narodno ime, Primjerice u jednoj pjesmi na sličan način kao jakčić jurišić makar ne naziva Hrvatima, citiram, makarani, na vaše poštenje, vi ste braćo dika od drvata, završen citat. U Dubrovačkom izdanju talijanskog latinskog ilirskog riječnika, talijanskog jezikoslovca Ardelija de la Belle, koji je nadupunio i objavio Petar bašić u Dubrovniku 1785. godine, Taljanski izraz vestito ali lirika prevodi se kao obuče na hrvatsku, na slovinsku, iz čega proizlazi da su slovinski, ilirski i hrvatski istoznačnice. Dominik Đanuci objavljuje 1792. godine u Veneciji dijelo naslova Nauk poljskog težanja, u čijem predgovoru kaže da je odavno htio za težake napisati dijelo na hrvatskom jeziku, koje bi im pomoglo proširiti znanja iz poljedjerstva. Jezikoslovac Josip Jurin, rodom iz Primoštena, 1793. godine objavljuje u Veneciji gramatiku, to jest slovnicu hrvatskog jezika, naslova slovkinja slavnoj slovinskoj mladosti, djačkim iliričkim i italijanskim izgovorom napravljena. Iako, kao što se vidi iz priloženog, na naslovnici jezik naziva ilirskim, u uvodu dijela jasno daje do znanja da se pod tim nazivom podrazumijeva hrvatski jezik. Citiram, ovo ime gramatike izodih od riči garčke gramatici što u džački jezik jest literatura, a arvatski slovstvo, ali ti slovinstvo. Kraj citata. Franjo Farković, 1793. godine, objavljuje u Veneciji dijelu naslova Nauk za težake od Dalmacije, na čijoj naslovnici navodi da je prevedeno na hrvatski jezik. 1784. godine, kaštelanski presbiter Mihovil Juretinović Ivakić u djelu naslova Pismo sveto staroga zakona Pučkoga razglasa donosi prijevod staroga zavijeta. Na naslovnici ovog dijela poznatog i pod nazivom Juretinovićova Biblija, koje je danas sačuvano u rukopisu od Četiri sveska autor ističe da je prevedeno odnosno prenešeno iz latinskog u slovinski hrvatski i livski jezik. dubrovački leksikograf Joachim Stuli, 1801. godine objavljuje prvi dio svog štokavskog rječnika čiji naslov glasi latinsko-taljansko-ilirski leksik. Na strani 764. stoli jasno poistovjećuje pojmove ilirski, slovinski i hrvatski, prevodeći iliriko sa latinskog kao slovinski, odnosno hrvatski, hrvatski, hrvatski. U trećem dijelu rječnika objavljenog 1810. ponavlja isto te prevodi imenicu ilirikus sa latinskog kao različite inačice imena Slovenac i Hrvat što jasno pokazuje da se u Dubrovniku tog vremena ime Slovensko, Ilirsko i Hrvatsko smatralo istoznačnim nazivima za jedan te isti narod odnosno jezik iz čega se nameće zaključak da je navedeno nazivlje i te bilo udomaćeno i prihvaćeno kod dubrovačkog pučanstva za kraj spomenimo i Marka Brojerevića, dubrovačkog pjesnika francuskog podrijetla, koji u svojoj pjesmi naslova Satira, napisanoj oko 1820. prigovara dubrovačanima što zanemaruju svoj narodni jezik. Citiram. Ti koji dni traješ i noći knjige promećeš, pomnjivo tražajući slovinskog naroda slave, bili uzrok men po sreći dokazati znao, spivnice jer svako do glasovita pregata. Slavne bi se slatko Hrvatske odreko starine, jer čupa od župske do najponosnije vladike. Stidi se svak jezik slovinski čisto govorit. Kraj citata. Dakle, Marko Brojerević upravo slovinski jezik naziva Hrvatskom starinom. Šesti problem je problem nedokazive teorije više stoljetne urote katoličke crkve protiv navodno rasprostranjena srpskoga identiteta i imena među štokavskim katolicima Dalmacije, Bosne, Hercegovine, Slavonije itd. Jedan od vodećih srpskih lingvista, kako su ga predstavile srbijanske novosti, dr. Mihajlo Ščepanović komentirao je odgovor Hazua na Deklaraciju o granicama srpskog jezika. On je izjavio kako citiramo, postoje tovari povijesnih dokumenata da su svi Srbi štokavci, kao isto toliko i argumenata da se u početku Hrvatsko ime spominje jedino na čakavskim prostorima. Srbi su gubili štokavski prostor silom, unijačenjem i katoličenjem, a zatim politikom Austrije, Njemačke i komunista prevođeni u Hrvate. Kraj citata. Šepanović je dodao kako u arhivu kongregacije za propagandu vjere u Rimu stoji pohranjen memorandum o prijevodu novoga zavjeta na slavenski jezik u kojem navodno stoji da Srbi imaju dijalekt od svih južnih slavena najbolji i da je za prijevod novoga zavjeta na srpski bio određen Hrvat Bartol Kašić. Ovo je teorija urote koju Vojislav Šešelj iznosi u svojoj knjizi Rimokatolički projekt. Ovdje dakle, nije riječ o nečemu što je na marginama srpskoga javnoga diskursa. Ovo je glavnost uraški diskurs u Srbiji koji reproduciraju nebrojni srpski znanstvenici. Bijednu Ščepanovićevu izjavu da se hrvatsko ime u početku spominje samo na čakavskim prostorima, ovdje nećemo komentirati, kao ni njegovu implicitnu tezu da uopće ne postoji torlačko nariječje srpskoga jezika. Važnije je da on bez ikakvih dokaza navodi kako se je srpstvo poklapalo sa cjelokupnom predmigracijskom istočnom i zapadnom štokavštinom. Iz njegova izričaja nije jasno zašto bi se srpstvo gubilo ako bi Srbi prelazili na univerzalnu katoličku vjeru. A ako je srpstvo, koje od vremena Nemanjića bilo vezano s pravoslavlje, bilo ukorijenjeno u zapadnoštokavskim primjerici i kavskim krajevima, zašto je to srpstvo ondje nestalo? Kako katoličenjem i unijačenjem kada pravoslavlja istočno od rijeke Bosne i Nerete nema do dolaska Osmanlija? Dakle, ondje su štokavci bili katolici i dijelom krstjani, a ako su bili srbi, zašto nemamo traga srpskoga imena među njima u izvorima? Jesu li svi ti izvori spaljeni od strane Rima, a sve štokavce katolike uhvatila kolektivna amnezija pa su zaboravili pripadno srpskoj naciji iz vremena u kojem srpske i drugih modernih nacija nije bilo? gdje su dokazi tako velike operacije crkve i drugih središta protusrpske urote i etnonacionalnog inženjeringa u srednjem i ranom novom vijeku? Jesu li i dokazi uništavanja dokaza također uništeni? Tako velika operacija zasigurno bi ostavila nekoga traga, pogotovo jer Šćepanović spominje nasilje koje bi vrlo vjerojatno potaklo i otpor. Koja je vjera? Katolička ili pravostavna bila u povoljnijem položaju tijekom osmanske vladavine, gdje su dokazi otpora takozvanih srba katolika primjerice u Dalmaciji, Zapadnoj Hercegovini, Lici, Slavoniji i Šire, koji su se opirali tobožnjemu nametanju hrvatskog imena za sebe i svoj jezik. Zašto visoki kler nije bio sklon hrvatskomu imenu, a niži, onaj bliži običnomu puku, jesti? Ili je barem bio manje nesklon hrvatskomu imenu? zašto je austrijski agent Jernej kopitar nastojao pokatoličiti srbe putem hrvatske štokavske kinževno-jezične baštine a hrvate srbizirati nametanjem srpskoga imena za cjelokupnu štokaštinu zašto je beč u pojedinim razdobljima podupirao i srbokatolički pokret u dubrovniku zašto su dijelom toga pokreta bili i neki katolički svećenici ako je univerzalna katolička crkva navodno bila opsjednuta borbom protiv srpskoga identiteta kao takvoga Zašto Ščepanović nije preko pokojnog srpskoga agenta u Rimu Marka Jačeva objelodanio memorandum o prijevodu Novog zavjeta na slavenski jezik u kojem navodno stoji da Srbi imaju dijalekt od svih jurnih slavena najbolji? Kako on komentira da se i ravnatelj isusovačkog kolegija i poliglot Teofil Kristek izjasni 1599. u anketi provedenoj među rektorima isusovačkih kolegija za hrvatski jezik, Kroatika, kao najprikladniji slavenski jezik za uvođenje u Isusovačke škole? Kako on komentira da je isto za hrvatski jezik rekao i Španjolac Alfonso Kario, te da je na temelju toga poglavar Isusovačkoga reda naložio kašiću pisanje gramatike na hrvatskom jeziku, i Kario i Krištek su hrvatski i idijski rabili kao sinonime pa neka Šćepanović objelodani dokument koji spominje srpski, a ne hrvatski jezik kao temeljni jezik Bartola Kašića. I na posljedku sedmi problem je problem da Srbi de facto nisu imali književnosti na narodnoj štokavštini do 19. stoljeća, a Hrvati jesu. Odnosno problem da je standardizacija hrvatskog jezika na štokavštini počela najmanje dva stoljeća prije nego li su bečki agent Jernej Kopitar i austrijske službe pokrenule Vukov projekta radikalne reforme srpskoga književnog jezika i to na temelju hrvatske štokavske književno-jezične baštine. Srpski jezikoslovci tvrde da je hrvatski književni jezik zapravo Vukov jezik, te impliciraju da se je u Vukovo vrijeme štokavski književni jezik nazivao samo srpskim imenom. U odgovoru Hazua pak stoji da je to besmislica jer se Mažuranićeva štokavska slovnica Hrvatska iz 1859. zove upravo tako – slovnica Hrvatska. Srbi su se, do Karadžića stoji u odgovoru Hazua, služili crkveno-slavenskim i slaveno-srpskim, a ne narodnom štokavštinom. Standardizacija hrvatskoga na štokavskoj osnovi počela je snatno prije standardizacije srpskoga jezika, prema mišljenjima nekih stručnjaka već na prijelazu iz 16. u 17. stoljeća s prvim hrvatskim gramatikama i rječnicima. Doista, kako stoji u hazuovoj reakciji na srpsko svojatanje hrvatske književnosti iz 2011. godine. Od 13. stoljeća pa sve do kraja 18. i početka 19. stoljeća, srpska književnost pisana je gotovo isključivo srpskom redakcijom starocrkvenoslavenskoga te i ruskoslavenskim, dok je živi pučki srpski jezik samo stidljivo prodirao u neke poslovne i pravne dokumente. Naprotiv, jezik Dubrovačke književnosti od 15. do 18. stoljeća, iako kao književni jezik vrlo izgrađen, bio je čvrsto ukorijenjen u živom Dubrovačkom hrvatskom govoru naslanjao se na štokavsku i čakavsku ikavsku tradiciju razrađenoga književnog jezika Srednje i Južne Dalmacije, koji je također svoje polazište i oslonac nalazio u živim hrvatskim govorima. To je omogućilo da književna dijela, pa i ona Dubrovačka, kolaju na cijelom hrvatskom etničkom, kulturnom i jezičnom prostoru, ali ona nisu kolala i među Srbima. Dubrovački književnici, po poetičkim osobinama svojih dijela, samo u hrvatskoj književnosti imaju prethodnike i nasljednike po svomu podrijetlu, Dubrovački govor jezik Dubrovačke književnosti pribadaju zapadnoj štokavštini kakva se govorila na Dubrovačkom području u dolini Neretve, Srednjoj Dalmaciji, Slavoniji i Bosni. Istočno hercegovačka štokavština nije utjecala na jezik književnih dijela iz Dubrovnika. Kraj citata. Da Srbi nisu pisali narodnom štokaštinom, potvrdio je nitko drugi Dolivuk Karadžić koji ističe da Srbi s pisanjem na narodnom jezuku, citiramo, nisu uranili prije druge polovine 18. vijeka dok su braća zakona rimskoga, osobito dobroćani dalmatinci, pisali u 16. vijeku u najveći jek. Kraj citata. Mario Grčević pokazao je kako su prije Vuka Karadžića učeni Srbi odbacivali hrvatski štokavski i jekavski književni jezik i nazivali ga hrvatskim jezikom ili hrvatskim dijalektom prikladnim samo za Hrvate i Dalmatince, da citiramo srpskoga episkopa Petrovića, ali ne prikladnim za Srbe. Srbi su u to vrijeme prevodili hrvatska dijela na štokavskom idiomu na svoj književni jezik. Zbog toga se je među ostalim Vuk Karadžić plašio da bi mu Srbi zamjerili ako bi sve pjesme u svojoj pjesnarici iz 1815. donio na Jekavskom. On je najmije napisao da bi mu se Srbi želi da bi im nametanjem Jekavskoga nametao hrvatski jezik. Hrvatski jezik napisan sukladno su slaveno srpskoj tradiciji vojvođanske inteligencije. Zanimljivo je i kako je Vuk priznavao kako među katoličkim štokavcima nije bilo raširena srpskoga imena. On je napisao, citiramo, još samo da je šokce dotle dovesti da reknu da su Srbi i da prime naša slova, neka veruju u šta im drago. Kraj citata. U svojem poznatom traktatu Srbi svi svuda priznao je da štokavci katolici teško prihvaćaju srpsko ime za sebe i svoj jezik napisavši sljedeće. Samo je onima rimskoga zakona još teško Srbima nazvati se, ali će se po svoj prilici i tome malo pomalo naviknuti. Kraj citata. Dakle, naviknut će se, ali uz jaku propagandu. Karadžić je k tomu naveo hrvatskoga svećenika Petra Kneževića rođena 1701. kao uzorita pisa na srpskom, iako je Knežević svoj jezik izrijekom nazivao hrvatskim imenom. Mario Grčević detaljno je pokazao kako u svom prvom pokušaju austrijska politika nije uspjela Srbima nametnuti hrvatski književno-jezični tip štokavske stilizacije no u drugom pokušaju djelomično je uspjela preko svojega agenta Jerneja Kopitara. Austrijski cilj bio je odmicanje Srba od ruskoga utjecaja putem hrvatske književno jezične baštine. Projekt je u početku vodio slovenski slavist i nacionalist Jernej Kopitar. Kopitar je bio strateg Karadžićeve radikalne reforme srpske književno jezične prakse. Njegov je cilj bio pokatoličiti što veći broj Srba putem hrvatske kulture i jezika, a Hrvate srbizirati putem srpskog imena. Ponavljamo, cilj bečkog čovjeka bilo je pokatoličiti Srbe, a srbizirati Hrvate. Kopitara je naslijedio Franc Miklošić. Austrijski projekt zvan vuk Karadžić je unatoč srpskomu otporu na posljedku bio poprilično uspješan. Srbi su napustili svoju književno-jezičnu tradiciju. Čak i velesrpski mitomani i laževi Srbije global to pošteno priznaju i tvrde da je vukova reforma srpskoga književnog jezika stvarala uvjete za ujedinjenje Srba s Hrvatima. Onaj redikul sa Srbije global Milosavljević, iako patološki lažov govori istinu kada tvrdi da su vukovom reformom Srbi de facto napustili kolijevku Srbije, ozemlje na kojem je nastala Srbija. To je ključ, složio se je Šargić koji je dodao da su sve srpske srednjovjekovne prijestolnice bile na ozemlju Torlačkog narječa i kosovsko-resavskog dijalekta istočne štokavštine, a koje je Vuk odbacio. U svojem kultnom radu o Jerneju Kopitaru kao strategu Karadžićeve književno-jezične reforme, Grčević donosi koncizan zaključak. Citiramo. Budući da je Karadžić kao izvršitelj Kopitarova programa napustio srpske književno-jezične tijekove, razvoj srpskoga književnog jezika svojim djelovanjem bitno preusmjerio. Nataša Bašić kaže da je Karadžić Srbe neizbrisivo uveo u zapadni svijet, a književno-jezično toliko ih približio Hrvatima da im je zaodjeven samo srpskim imenom napokon i ozbiljno zaprijetio. U toj točki uspješno proveo Kapitarov program, no nije uspio u krug srpske kulturne baštine uvrstiti svoje književno jezične temelje. Oni su ostali hrvatski. Time je novo nastale Karadžićev srpski književni jezik postao jezikom bez vlastitih nacionalnih književno jezičnih korijenova, to je s korijenima u tuđoj nacionalnoj pismenosti. Neke srpski jezikoslovci tu činjenicu vrlo teško prihvaćaju i smatraju da je riječ o povijesnoj nepravdi ili čak hrvatskoj prijevari, Međutim, srpsko napuštanje vlastite književno-jezične tradicije nisu skrivili Hrvati, već Austrijske tajne službe i Vuk Stefanović Karadžić. Važnost Kopitarova djelovanja odlično opisao Bonaca. Da Kopitar nije pronošao Vuka, kaže da bi pronošao drugoga Vuka, a da ga kojim slučajem nije uspio naći, književno jezična i kulturna obnova u Srba krenula bi drugim tjekovima i Srbi danas ne bi imali svojega Vuka. To znači da danas, unatoč tomu što su u Srba neovisno Vuku izolirano bila nastala neka djela na štokavskoj narodnoj jezičnoj osnovici, Srbi ne bi imali onaj knjiženi jezik koji danas imaju. Tomu treba pridodati da Kopitar Vuka ne bi tražio da nije bilo hrvatskog književnog jezika, a ako i bi, onda ne onoga Vuka koji ga je pronašao, jer taj bez hrvatskoga književnog jezika nije bio u stanju ispuniti zacrtane zadatke. Kraj citata. Tek nakon što su Srbiji napustili svoje dotadanje književno jezične tijekove, počinje velesrpsko svojatanje štokavskih dijalekata hrvatskoga jezika, hrvatskog književnog jezika i starije hrvatske književnosti pisane štokavskim hrvatskim. U ovom uratku detaljnije smo elaborirali zašto cjelokupno štokavsko narječje ne pripada srpskom jeziku a što tvrde potpisnici šovinističke velikosrpske deklaracije o granicama srpskog jezika. Pokazali smo da je prema spoznajama povijesne jezikoslovne znanosti doista teško povjerovati da bez doseljenja nositelja srpskog etnonima i identiteta i formiranja njihove kneževine u ranom srednjeg vijeku uopće ne bi bilo Štokavštine. Pokazali smo da je prostor Štokavštine od najranijih dana bio naseljen i drugim etničkim zajednicama dakle bio zahvaćen drugim etnogenetskim procesima pa tako i hrvatskom etnogenezom pokazali smo da je stoljećima prije hrvatskog narodnog preporoda hrvatsko ime na štokarskim područjima bilo rašireno kao ime puka jezika i pojedinaca naveli smo da je standardizacija hrvatskoga jezika na štokavštini počela dva stoljeća prije nego li se rodio vuk stefanović karadžić naveli smo da u rano srednjojkovnim stoljećima hrvati jesu a srbi nisu imali književnosti pisane na narodnoj štokavštini pokazali smo da se implicitnu tezu potpisnika deklaracije o granicama srskoga jezika prema kojoj bez zvuka uopće ne bi bilo hrvatskoga standardnog jezika može vrlo lako obrnuti jer zapravo bez hrvatskoga knjiženog jezika karadžić ne bi bio u stanju izvršiti zadatke koje su mu zacrtale austrijske službe jedne kopitar Drugim riječima, bez hrvatskoga književnog jezika, Srbi ne bi imali onaj književni jezik koji danas imaju. Na koncu, napominjemo da ovim uratkom nismo rekli sve o ovoj temi. Primjerice, nismo prikazali sve mnogobrine predmoderne dokumente u kojima se štokavština i ili štokavci nazivaju hrvatskim imenom ili druge potvrde hrvatskog imena na širim štokavskim područjima. Nismo detaljnije obradili ni temu nastajanja hrvatskoga standardnog jezika. O svemu tomu i o drugim ovdje načitim temama nastavit ćemo načiniti nove uratke. Hvala na pozornosti, a do sljedećeg videa lijep pozdrav!